Dobro večer. Ne znam ako ste razmišljali o tome, ali ima neke stvari s koje je grijeh za nas, ali nije grijeh za Boga. Ponos je jedan grijeh za čovjeka, za svakoga od nas, ali nije za Boga. Zašto? Bog zaslužuje svu slavu i čast. On zaslužuje štovanje. I Bog voli pokazati svoju slavu svima, jer u tome mi možemo vidjeti njegovu dobrotu, njegovu milost, njegovu ljubav. Ja vjerujem da to je svrha života Abrahama. Ja vjerujem da Abraham postoji, da svi mogu vidjeti slavu Božju. Ja mislim da Abraham je kao trofej milosti Božje. Da Bog hoće pokazati svima u svijetu, u povijesti, u prošlosti, u sadašnosti, u budućnosti. Ako vi hoćete vidjeti moju ljubav, moju milost, moje spasenje, moju pravednost, evo, Abraham. Zbog toga meni je vrlo uzbudljivo samo čitati, proučavati život Abrahama. Jer, kao, ja mislim da Branko je skoro propovjed večeras. Abraham nije imao Bibliju. I kad vidimo njegov život, što mi vidimo je primjer spasenja za nas i možemo reći da je čak lakše za nas, budući da imamo cijelu priču u Bibliji. Abraham je imao nekoliko obećanja, mi možemo to pokazati sada. Ja sam spomenuo prošli put da u Poslanak 12:1-3 vidimo tri obećanja od Boga za Abrahama i u tome mi vidimo evanđelje, spasenje, da kroz Izrael Isus Krist će doći, spasitelj, on će umrti za nas i onda kroz Isusa Krista, savršenog Izraelaca, cijeli svijet može biti spašen, primiti blagoslov od Boga. Ali kad vidimo i u tome, ja mislim da Bog kaže, morate razumjeti život Abrahama ako hoćete razumjeti što je spasenje. Spasenje dolazi po vjeri i mi živimo po vjeri nakon smo spašeni. To je poanta cijele priče o Abrahamu. Počnemo u vjeri i nastavimo u vjeri. Ta vjera dolazi od Boga, pokajanje dolazi od Boga, i što je vrlo zanimljivo, Božja pravednost je dar čovjeku. No? To je vrlo važno. No, ovo su obećanje, ja ću to čitati i onda želim objasniti nešto. Mi vidimo, mi znamo da život Abrahama je od 12. poglavlja do 22. poglavlja. 11 poglavlja u Postanku i mi vidimo njegov život. I onda čitamo o njemu sve kroz otkrivenje. I mi vidimo da Abram je primio ove obećanje od Boga. Obećanje velikog naroda kroz Abraham. To je Izrael. Obećanje velikog imena da Izrael će biti slavljen narod kroz povijest. I mi to vidimo. Činjenica da Izrael još uvijek postoji je dokaz Božje vjernosti. Obećanje nebrojenog potomstva. Obećanje zemlje kananske. I to je vrlo važno. Određenu zemlju. Obećanje sveopćeg blagoslova kroz Abrahama. I to je vrlo posebni dar za nas. I na taj način mi smo spašeni. Da cijeli svijet može biti spašen kroz Abrahama. Obećanje da je Gospodin suveren zaštitnik Abrahama i njegovog potomstva. Okay. Želim objasniti zašto Abraham život je primjer za nas. Kao što je Branko rekao malo prije, Abraham nije imao cijelu priču. On nije znao o Isusu. On nije znao što mi znamo.
On ima ovo obećanje i samo ovo obećanje. I onda kad čitamo od 12. do 22. mi vidimo da uglavnom od 12. do 21. poglavlja to je samo lutanje. Abraham je lutao u pustinji 24 godina. Nije imao sina, nije posjedovao zemljište u obećanoj zemlji. On je bio nomad. Ali stalno je zgradio žrtvenike, štovao gospodina i živio po vjeri. I nije nikada odustao. Ja se nadam da razumijemo da to je to je definicija uspjeha, duhovnog uspjeha, da ne odustajemo. Uspjeh duhovno nije bezgrešnost, da ne sgriješimo, nego da ne odustajemo, da ustrajemo u vjeri. I to vidimo u životu Abrahama. Nije imao cijelu priču. Nije nikada vidio ispunjenje ovih obećanja, ali je stalno živio po vjeri. Jer i u njegovom životu mi vidimo da Bog je uvijek vjeran. No, ja znam da sam već objasnio jedan događaj koji je u 15. poglavlju, ali ja ću to objasniti još jednom večer, samo da vidimo kontekst svega, da razumijemo što se događa ovdje. Kao što sam rekao, samo ova obećanja, ali Bog je uvijek htio potvrditi njegovu vjernost da je pouzdan Abramu kroz ponavljanje ovih obećanja. Ali bio je jedan snažan događaj u 15. poglavlju koji je dokaz da sve što Abraham treba, sve što mi trebamo, se nalazi samo u Bogu. I želim to objasniti sada. Bog je sklopio savez sa Abramom. Prema običaju tog vremena, Bog je rekao Abramu, pronaći nekoliko životinja, te ih razrezati na polovice. I onda imamo sliku ovdje. Krv je tekla između tih mrtvih životinja i napravila mali potok krvi. Ja znam da nije najbolja slika, ali na neki način možete vidjeti, bio kao potok krvi. No, po običaju, u tom vremenu, obično, da bi potvrdili obećanje između, recimo, dvije vođe, oba dva čovjeka bi morali horati kroz krv. I to znači da obećavaju da bi zadržali savez, čak i do smrti. Ako jedan od njih nije zadržio obećanje, prekršio savez, onda u tom obredu, vrlo slikovito, oni su rekli, onda nek ja i moje potomstvo umrli. I naša krv proljeva na zemlji baš poput krvi ovih životinja. Oni su rekli, mi nećemo nikada prekršiti ovaj savez. I ako to će se dogoditi, ja kažem sada, nek Bog ubio nas. No, nešto vrlo zanimljivo se dogodilo sa Abramom. I ja imam još jednu sliku, ali ja znam da nije najbolje, ali možemo vidjeti nešto. Samo da vidimo da Abram spava. To je poanta. 15.12 kaže da kad je sunce zalazilo, dubok san pade na Abrama. I dok spava Abram, Bog i samo Bog prolazi kroz krv kao zadimljen žeravnjak i goruća zublja. Na što to znači? Kao što sam rekao, u prošlosti oba dva čovjeka su trebali horati kroz krv. Ali u ovoj situaciji Abram je spavao i samo Bog je hodao na neki način kroz krv. To znači da Bog kaže, Abram, ja ne trebam tebe.
Ja ne trebam čovjeka, jer svaki čovjek po naravi je grešan i nevjeran. Ali ja sam vječno vjeran i pouzdan. Ja ne trebam ni jednog čovjeka da bi ispunio svoje obećanje spasenja. Ovo je savez. Ja ću to raditi i samo ja. Drugim riječima, Bog je pokazao slikovito da je on pouzdan i vjeran. I onda, u istom poglavlju, mi čitamo u 15.6 vrlo snažan stih, važan stih. Ovo je spasenje Abrahama i kaže, i povjerova Abram Gospodu i on mu to uračuna u pravednost. No ja vjerujem da Abram je bio spašen u 12. poglavlju, kad je vjerovao Bogu i ga slijedio. Ali sad u 15. poglavlju mi čitamo o njegovom spasenju. Ok, sad da možemo razumjeti cijelu priču o Abrahamu. Sljedeća slika. No, ja mislim da svi mi bismo htjeli da spasenje bi izgledalo kao prva slika. Da samo glatka cesta skroz do cilja. Kada smo u Njemačkoj na autocesti možemo voziti 250. Bez problema, bez boli, bez nevolje, samo idemo napred do cilja. Svi mi želimo da spasenje bi bilo tako. No, ako naše spasenje bi bilo utemeljeno na našoj pravednosti, mi trebamo prvu sliku. Ali još uvijek ne bismo bili vjerni u tome. Ali Bog kaže nešto vrlo zanimljivo. On je dao Abramu vjeru i on mu je dao pravednost. I on kaže, ja ne mogu pokazati nikome ništa o sebi ako kršćanski život je kao prva slika. Ja sam ti dao moju pravednost i ja želim da svi bi vidjeli moju pravednost u tebi. Zbog toga ti trebaš nevolje, bol, progonstvo. Ti trebaš teške stvari u tvom životu da svi bi mogli vidjeti moju pravednost. Okay. Samo da brzo kažem, moramo govoriti o Abrahamu. Vi znate priču o Jobu. Sotona je došao k Bogu i Bog njemu kaže, evo, Sotone, jesi vidio mog slugu Joba? On je pravedan. Što je Bog rekao? To je moja pravednost. Sotona kaže, tvoja pravednost nije vrijedna. Jer Job bi odustao u prvom trenutku da ima nevolju. Bog kaže, Sotone, ne razumiješ moju pravednost. On, to nije Jobova pravednost, to je moja pravednost. Ja želim ti dokazati nešto. On neće nikada odustati. Jer to je moja pravednost. A mi znamo da nevolje u životu Joba imao nekoliko razloga. Ali ja bih rekao da najveći razlog je bio između Boga i Sotone. Da Bog bi mogao pokazati Sotone i nama danas kad čitamo Bibliju, da njegova pravednost će trajati za uvijek i neće nikada odustati. I ja vjerujem da to je ono što vidimo u životu Abrahama. Bog mu je dao pravednost i vjeru i kaže, ja neću ti dati glatku cestu. Ja ću ti dati nevolju. I onda cijeli svijet može vidjeti kako sam ja pouzdan. Kako moja pravednost će trajati za uvijek. Nećeš nikada odustati. Ja vjerujem da to je ono što vidimo u njegovom životu. Zbog toga njegov život je nama važan. Da razumijemo Boga, njegovu slavu. Ako prva slika je spasenje, svi bi mogli živjeti na taj način. Ali ako je život pun boli, problema, nevolje, poteškoće, sad ljudi mogu vidjeti slavu Božju
svjedočanstvo njegove ljubavi i vjernosti i pouzdanosti. I to je ono što vidimo ovdje. Ja mislim da to je poanta života Abrahama. Da vidimo ne samo kako počnemo u spasenju, nego kako ustrajemo u spasenju. Počnemo po vjeri i živimo po vjeri u spasenju. Opravdanje, posvećenje, ako hoćete. Ok, samo da to je li to vama jasno? Nije teško. Ok, dobro. Zbog toga, druga slika je život svakog vjernika i naravno život Abrahama. Sad budemo vidjeli kako je on živio. Idemo natrag u 12. poglavlju. 12.10. Abram stigne u obećanju zemlju i odmah nasta glad u zemlji. Baš u početku imao nevolju. Dakle, on je tražio sigurnost gdje? U Egiptu, gdje rijeka Nil stalno opskrbljuje vodu za usjeve i život. Kada Egipat je uvijek bio kao iskušenje ili kušnja, raj, on je išao tamo u Egipat da bi preživio. Ali to je vrlo zanimljivo. On je došao iz Babilona, sad je u obećanoj zemlji, ali zna da Bog je s njim, a sad još uvijek nije u obećanoj zemlji, on je u Egiptu. I možda mu se čini da nije više pod zaštitom gospodina. On je u Egiptu. Možda je ranjiv. I mi vidimo da je mislio da bi mogao umrijeti. Ovo je vrlo opasno. Dakle, što vidimo u 12. poglavlju, da Abraham donosi odluku vjerovati u sebe, u svoju mudrost. Napušta obećanje Bože i živi naravno, a ne nadnaravno ili duhovno. On živi naravno. Što god on misli, ja ću tako živjeti. Nije vjerovao ono što nije mogao vidjeti, kao to je vjera. Kad vjerujemo u ono što ne možemo vidjeti, on nije tako živio, on se bojao ono što je mogao vidjeti. I Abram uvjerava Saraju lagati. To čitamo u 12.11-13. I dogodi se kad se približi ulasku u Egipat, pa reče Saraji, ženi svojoj, evo sad znam da si ti žena lijepa izgleda. I dogodit će se kad te Egipćani vide da će reći, ovo mu je žena, pa će meni ubiti, a tebi na životu ostaviti. Nego ti reci da si moja sestra, tako da meni bude dobro zbog tebe, pa zbog tebe ostanem na životu. On je hrabar čovjek. Ovo je polu istina. Sara je njegova polu sestra. Ali polu istina je još uvijek laž. Ovo je grijeh. Ovo je povjerenje u sebe. Nije vjera, nije poslušnost, ovo nije Božja volja za Abrama. Prvi ispit, on je pao. Abram je u strahu, boji se za svoj život. On je sebičan. I zbog straha, zbog sebičnosti, on se griješi. Mi znamo da svaka nevolja u našem životu je prilika da se pouzdajemo u Boga ili u sebe. I kad se griješimo, pouzdajemo se u sebe. I to se dogodilo sa Abramom. Prvi korak, on je pao, nažalost. Abram dopušta da svoja žena bude dio harema faraona. Čak primi miras, bogatstvo, u njegovoj novoj ulozi kao šogor faraona. To je strašno, a logično. Naravno, pa da, to ima smisla, ali nije vjera. Ali ono što vidimo je ono što smo vidjeli u 15. poglavlju. Bog kaže, ja ću biti uvijek vjeran, bez obzira ako ti si nevjeran. Bez obzira ako svi u svijetu su nevjerni, ja ostajem vjeran. Ja sam pouzdan. Ti misliš da ja nisam s tobom u Egiptu?
Ти мислиш да си ранив и можеш умрети, але аз съм твой защитник. Još uvijek sam s tobom. I to je ono što vidimo ovdje. Da bez obzira da Abram je nevjeran, Bog je vjeran. On neće nikada napustiti svoje bez obzira što mi radimo. Jer mi imamo njegovu pravednost. Njegovu pravednost. 12.17. Ali Gospod udari Faraona i dom njegov teškim pošastima zbog Saraje, žene Abrahamu, Abramove. Faraon kaže Abramu, pa što si učinio nama? Zašto si lagao? I to je vrlo zanimljivo. Ovo je Faraon, pogan, nevjernik, i ovo je velika optužba. Faraon optužuje Abrama i izlaže njegov grijeh. Abramova nevjernost je pokažena svima. I čak i Faraon je optužio Božeg čovjeka. Ali mi vidimo da Abram je našao utjehu u činjenici da Bog je još uvijek bio s njim u Egiptu i ako pripadamo Bogu, on je uvijek s nama. Čak i u svojoj slabosti, čak i u grijehu. To je vječna ljubav, bezuvjetna ljubav našeg Boga, našeg Oca. Bog štiti Abrama, izbavlja ga iz te užasne poteškoće. Jer Bog želi da Abram bi naučio jednu važnu lekciju. Bog je uvijek pouzdan, bez obzira gdje smo. I da Abram kao... Abram je trofej Božje milosti. On će biti u Bibliji za uvijek. Bog hoće da Abraham bi naučio ovu lekciju da mi možemo to pratiti u Bibliji. Zbog toga uvijek Božja svrha je za rast, za duhovni rast. I budemo to vidjeli u 13. poglavlju. Abraham je rastao. I baš poput našeg života danas, čim ovo iskušenje završi, sljedeće počinje. Imam prijatelja koji kaže da svaki vjernik je u jednom od tri mjesta. U početku iskušenje ili nevolje, u sredini nevolje ili na kraju nevolje. Uvijek smo u nevolji. I to se događa u Abrahamovom životu. Abram i Saraja se vrate iz Egipta. Oni su zahvalni da Bog je bio s njima tamo za njegovu zaštitu i milost. I onda u 13.4. oni su štovali Boga. I onda 13.2. kaže da uskoro Abram postaje veoma bogat stokom, srebrom i zlatom. I ne samo to, ja mislim da 13.5. Lot također je bio vrlo bogat. Dakle, oni su saznali brzo da nisu mogli živjeti zajedno, Lot i Abram, u istoj zemlji. Ovo je sljedeće iskušenje, jer Abram sad mora odlučiti gdje će živjeti. Ali sad mi vidimo veliki rast duhovno. Sad on ima vjeru. On se pouzdaje u Boga. Jer mi vidimo da sad Abram je vrlo darežljiv. 13.9. On govori Lotu. Nije li sva zemlja pred tobom? Molim te, odvoji se od mene. I ako ćeš ti na lijevo, ja idem na desno. Ako li na desno, ja ću na lijevo. Popuno se pouzdaje u Boga. On kaže, Lotu, ti biraj. Što god ti hoćeš. Moramo razumjeti da to je velika odluka. To zahtjeva povjerenje, to zahtjeva vjeru. Ja želim da možete vidjeti te izbore. Prva slika je zemlje gdje su bili. To je na jugu. Oni su gledali, mi tu živimo. Ok, mi smo gledali malo na istok i što su vidjeli? Ovo je, kako se zove, Jordanska ravnica. Ok, sljedeća slika. To je malo drugačije. Ok, imamo još jednu sliku. To je na jug gdje su bili
A drugu sljedeću sliku? Ok. To je danas. Wow. Abram ima vjeru. Ti biraj. Koji bi vi izabrali? Abram je bio vrlo darežljiv. 13, 10 do 11. I Lot podiže oči svoje, pa vidi kako se sva Jordanska ravnica posvuda dobro natapa. To je bilo prije nego je Gospod uništio Sodomu i Gomoru. Kao vrt gospodnji, kao zemlja egipatska kad ideš prema Coraru. Tada Lot izabere za se svu Jordansku ravnicu, pa otputuje Lot na istok. Wow. To je zanimljivo. Ja mislim da ja ne mogu zamisliti. Naravno, ove su slike danas, današnje slike, ali što mi znamo u Bibliji nije bio daleko od toga. Djelotvorno Abram kaže ovako, Lot, uzmi rijeku Jordan, vodu, bujni vrt. Puh, ja ću uzeti ovu pjesak, jer ja imam gospodina. To je povjerenje, to je vjera. Abram kaže, ti možeš uzeti najbogatiju zemlju u svijetu, ja imam obećanje Božje. I to oni su meni dovoljno. Ja ću živjeti gdje Bog želi da živim. Bog je moj zaštitnik i obskrbitelj. I onda što vidimo sljedeće je fantastično. 13, 14, 18. I Gospod reče Abramu, nakon što se Lot razdvojio od njega, podigni sad oči svoje, pa s mjesta na kojem jesi, pogledaj na sjever, i jugu, i istok, i zapad, jer svu zemlju što je ti vidiš, tebi ću dati, i potomstvu tvojemu do vijeka. A potomstvo tvoje učinit ću kao prah na zemlji. Ako tko uzmogne prebrojiti prah na zemlji, i tvoje će sjeme moći prebrojiti. Ustani, prođi zemljom po duljini njezinoj i širini njezinoj, jer tebi ću je dati. Tada Abram digne šatra i pođe, pa se nastani kod Mamreovih hrastova, što su u Hebronu, te ondje se gradi žrtvenik Gospodu. Da li vi vidite što se događa ovdje? Bog je obećao Abramu zemlju, svu zemlju. To znači da Abram nije mogao dati Lotu zemlju. Jer postoji savez koji je vječni savez. Neopoziv je, nepromjenjiv. Obećana zemlja pripada komu? Abramu. To znači da ono što se dogodilo s Lotom nema vječnu vrijednost u tome. To je darežljivo, to je stvarno u tom trenutku, ali sva zemlja pripada Abramu. I mi vidimo, možda je teško to vidjeti u tekstu, ali Abram je hodao kroz zemlju. A to je drevni običaj koji ocrtava granice svog zemljišta. Možemo vidjeti da Bog zapovijeda Abrama da označava granice svoje zemlje u dokaz vlasništva. To je ta hodanje kroz zemlju. Po vjeri, Abram je dao zemlju Lotu darežljivo. I onda Bog je vratio sve natrag Abramu. Kaže Abram, cijela obećana zemlja pripada tebi. Ali još uvijek vidimo darežljivost, koji je posljedica vjere, posljedica povjerenja. Uvijek to je istina. Ako mi živimo sa otvorenom rukama, ako smo darežljivi sa novcom, vrijeme, energijom, to je posljedica povjerenja, vjere. Ako Bog ima sve što je nama potrebno, mi možemo darežljivo dati sve što imamo drugima. Jeste li vi darežljivi sa svom vremenom, energijom, novcom? Trinaesto poglavlje započinje i završava sa štovanjem. To je vrlo važno.
Abram je predao svoj život Bogu. Živi po vjeri, mi vidimo rast u njegovom životu. Njegovo povjerenje i pokornost Bogu su pokaženi u njegovoj darežljivosti. Abram u istinu živi sa otvorenom rukama, znajući da mu daje Bog sve što mu je potrebno. No, Lot je izabrao Jordansku ravnicu. To ima smisla. Ali u 14. poglavlju mi vidimo da ono što možda dobro izgleda, možda nije uvijek najbolji izbor. Jer Lot nije bio jedini koji je prepoznao plodnost i vrijednost Jordanske ravnice. Vojske su istoka su došli osvojiti Jordansku ravnicu i narod. Među taocima su bili Lot i njegova obitelj. Wow, krivo je izabrao. Također mi vidimo posljedice vjere i posljedice nevjernosti. Ali to je još jedan ispit za Abrama. Još jedno iskušenje. Abram je pastir, nomad, rancher, cowboy. Ne, nije bio cowboy. Ali nije vojnik, nije general, nije vojni vođa. On nije spreman za ovo. Ali je hrabar u Gospodinu. On je već znao što je Gideon je naučio nekoliko godina kasnije. Da Bog ne treba vojsku osvojiti bitku. Dakle, po vjeri, Abram je uzeo 318 muškaraca i porazio vojske i spasio Lota i njegovu obitelj. Ok, ja znam da idemo jako brzo ovdje, ali ovo je fantastično. Samo jedan nomad. Ok, 300 ljudi, to bi bio jako dobar film. 300 ljudi, ja idem dalje. Ja ću spasti svog nečaka. I uspio je po vjeri, jer Bog se borio za njega. Sad sve ide jako dobro za Abrama. Stvarno živi po vjeri. I onda je imao značajni susret, to je 14.18. sa čovjekom po imenu Melkizedek. To može biti 10 propovjedi. Ali, samo da znate, Melkizedek, to ime znači pravedni kralj ili kralj pravednosti. Melech je hebrejska riječ za kralj, cedik je hebrejska riječ za pravednost. Njegovo ime znači pravedni kralj. Ali on je doslovno, čitamo ovdje, kralj Šalema. To je 18. stih. Može bolje kralj Šalom, kralj mira. I samo da znate, Šalem je budući grad Jeruzalem. To znači da ovaj čovjek je kralj pravednosti, kralj mira, kralj Božjeg grada. Vrlo poseban čovjek. On je svećenik i kralj. Samo da znate, ja čvrsto vjerujem da on je čovjek, nije anđel, ovo nije Isus Krist, ali je slika Isusa Krista. Isus Krist je kralj mira, Božji kralj, kralj pravednosti. I Melkizedek blagoslivlja Abrama. I u tome mi vidimo sliku Isusa Krista koji daje svoj blagoslov Abramu. Da li se sjećate u Ivana 8? Isus kaže da prije Abrama, ja jesam. On je vječni Bog. I sad dolazi na zemlji i kaže, Abram, sad živiš po vjeri. Ja ti dajem moj blagoslov. To je Božji blagoslov za svakoga koji vjeruje u njega. I onda kao čin štovanja, Abram daje desetinu od svega što je dobio u borbi svećeniku i kraju svevišnjeg Boga, Melkizedeku.
I onda Abram priznaje da Gospodin Bog je vlasnik neba i zemlje, zaštitnik svakog vjernika, spasitelj svakog vjernika i obskrbitelj svakog vjernika. I što vidimo ovdje je kad proživimo ili doživljavamo nevolje, probleme, naša vjera raste. To je poanta. To je poanta svega. Abram je primjer tog života. Mi želimo prvu sliku, jer mi ne znamo što je najbolje za nas. Što je najbolje za slavu Božju. Bog kaže, ne, druga slika nije najbolje za vas, zbog rasta, i to je najbolje za mene, jer svi mogu vidjeti moju slavu u vama. I također vidimo Abrahamovu vjeru, kad odbije primiti dar od kralje Sodome, da kralj ne bi nikada mogao reći, 14.22, na meni se Abram obogatio. Ne, Abram kaže, postoji samo jedan Bog. Ja imam samo jednog obskrbitelja. Ja imam samo jednog spasitelja. I to je moj Bog. Sva slava, svaka čast pripada samo njemu. Ja neću primiti ništa od tebe. Wow. Možemo ići dalje, moramo završiti. Što učimo ovdje? Oni koji se pouzdaju u Boga mogu biti darežljivi prema drugima. Ne trebaju živjeti u strahu od drugih. Ne traže sigurnost u ovom svijetu. Mogu mirno živjeti za Gospodina čak u opasnim situacijama. Štuju Boga s radošću i zahvalnošću u svakoj situaciji. Priznaju da je Bog vlasnik svega i svakoga i jedini zaštitnik, spasitelj i obskrbitelj. Čak i ako padaju u grijehu, sumnji i strahu, Bog je vjeran ih vratiti. Bog neće nikada napustiti svoju djecu. To je što učimo u njegovom životu samo od 12. do 14. poglavlja. Kao što sam rekao, mi želimo glatku cestu za spasenje. Ali Bog kaže, ne, ja imam bolji plan. Na kraju, brzo pogledajte na Psalm 119 da vidimo nešto. Jer ja mislim da to je poanta propovjedi. Ja vjerujem da to je poanta života Abrama. Psalm 119, 65-72. Samo da brzo kažem. U ovom 8 stiha i čitamo riječ dobro 6 puta. Poanta je, naš Bog je dobar. Uvijek je dobar. I njegova dobrota dolazi na čudan način. U nevolji. 67. Prije nego bijah pritješnjen, ja sam lutao. Ali sada tvoju držim riječ. On kaže, o Bože. 65. Učinio si dobro sluzi svojom. Ti si dobar Bog. Tvoju dobrotu ja vidim u nevolji. Jer sad ja volim tvoju riječ. Ja sam uz tebe. 71. stih. Dobro mi je što sam pritješnjen da bih tvoje naučio propise. Ti si dobro. Tvoja dobrota je u drugoj slici. U teškim vremenima, u teškim situacijama, u nevolji ja rastam. Hvala ti za svaku nevolju, što iskušenje u mom životu. Mi znamo da nevolja je bolna. Ali Jakov kaže da moramo to smatrati najveća radost kad smo u nevolji. Zašto? Zbog posljedice toga. To je ono što psalmist kaže ovdje. To je ono što Abraham kaže. Ja sam lutao u Egiptu i onda sam naučio da moram se pouzdavati u tebe stalno i u tome je blagoslov, u tome je rast. I zbog toga Bog kaže, ja imam trofej ovdje. On se zove Abraham. Svaka osoba je spašena poput njega. Mi počnemo u vjeri i nastavimo u vjeri. Jer nevolja nam daje što očajno trebamo. Rimljanima 5:3-5, brzo.
I ne samo to, nego se dičimo u nevoljama, znajući da nevolje rađe postojanost, a postojanost prokušanost, a prokušanost nadu, a nada ne postiđuje, jer je ljubav Božja izlijevana u srcima našim po Duhu Svetome koji nam je dan. Postojanost, ustrajnost, kao što je Branko rekao u početku, ne odustajemo. Zašto? Jer mi nemamo svoju pravednost, mi imamo Božju pravednost, da možemo ustrajati u svakoj situaciji. I zbog toga mi trebamo drugu sliku, da svaki problem u našim životima je samo korak za rast, da svi mogu vidjeti Božju slavu u nama i da mi možemo rasti u vjeri i da živimo bolje sutra. Ne znamo što nas čeka sutra, iza ugla, preko brda. Ne znamo. Hvala Bogu, jer to zahtijeva vjeru. I u tome Bog je proslavljen i mi rastamo. Hvala Bogu. Nemojte tražiti prvu sliku za spasenje. Moramo biti zahvalni, moramo štovati, moramo sa radošću, jer imamo drugu sliku za spasenje. Na kraju, ja bih htio da u grupama par, tri ljudi, ali da se molimo jedan za drugoga, da rastemo u vjeri. Jer ovo je ozbiljno, ovo nije samo riječi. Nevolja je bolna, problemi su uistinu problemi. Ne smijemo odustati i nećemo u Božoj pravednosti. Ali moramo se moliti jedan za drugoga, za rast, za vjeru, za snagu, da mi možemo ustrajati u našim životima po vjeri u Božoj pravednosti. Na kraju, nalazimo par, tri ljudi u grupama i možemo se moliti.